Cijenjene dame i gospodo, dobra večer. Sve vas srdačno pozdravlja. Ovo je naš zadnji susret u ovoj kalendarskoj građanskoj godini. Naša tema je već poznata, odnosno oni koji su prvi puta. Dakle, večeras imamo 7. poglavlje Ivanovog evanđelja, a naš redoviti ovdje teolog koji nam želi prenijeti jednu temeljnu poruku za svakog od nas da možemo rasti u vjeri, ne samo znati, već razumijeti, spoznati, ali iz toga kroz tjedan, kroz dan i kroz mjesece rasti, raditi na tome. Zahvaljujem što se prihvatio ove zadaće. Dakle, Tonči Matulić, redovni profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Ova večer je zamišljena, odnosno koncipirana, da svatko ko ovdje sudjeluje, odnosno dolazi, može biti subjekt, a ne samo objekt, u smislu da dođe, da sluša, da na neki način tako ode doma. Cilj je i smisao da kroz tjedan radimo na ovom poglavlju, to znači razmatramo ga osobno, da istražujemo što Bog želi nama osobno reći, kako bismo ovdje postavili pitanja, dali osobnu refleksu, osobno iskustvo, neki osobni komentar, svoja pitanja i sve ono gdje vi možete na neki način sudjelovati, participirati. Jer nije cilj da samo slušate razmatranje, odnosno izlaganje Tončija Matulića, jer ukoliko se vi pripremite, odnosno svako od nas zadne svoj dio, onda će ta zajednička, rekao bih, zajednički trud, zajednički napor, rekao bih zajednička milost koja nas negdje iznutra potiče, donijeti puno više ploda, odnosno roda, odnosno više će toga duhovno isklijati iz našeg srca, odnosno više svjetla će se upaliti u našoj vlastitoj osobnoj egzistenciji. Bijaše blizu židovski blagdan Sjenica. Rekoše mu stoga njegova braća, otiđi odavde i pođi u Judeju, da i tvoji učenici vide djela što činiš. Ta tko želi biti javno poznat, ne čini ništa u tajnosti. Ako već činiš sve to, očituj se svijetu. Jer ni braća njegova nisu vjerovala u njega. Reče im na to Isus. Moje vrijeme još nije došlo, a za vas je vrijeme svakda pogodno. Vas svijet ne može mrziti, ali mene mrzi jer ja svjedočim protiv njega, da su njegova djela opaka. Vi samo uziđite na blagdan. Pošto njegova braća uziđeše na blagdan, uziđe i on, ne javno, nego potajno. A židovi su ga tražili o blagdanu pitajući, gdje je onaj? I među mnoštvom o njemu se mnogo šaptalo. Jedni govorahu, dobar je. Drugi pak, ne, nego zavodi narod. Ipak, nitko nije otvoreno govorio o njemu zbog straha od židova. Usred blagdana uziđe Isus u hram i stade naučavati. Židovi se u čudu pitahu kako ovaj znade pisma, a nije učio. Na to im Isus odvrati. Moj nauk nije moj, nego onoga koji me posla. A tko hoće vršiti volju njegovu, prepoznaće da li je taj nauk od Boga ili ja sam od sebe govorim. Nije li vam Mojsije dao zakon? Pa ipak, nitko od vas ne vrši zakona.
zašto tražite da me ubijete? Odgovori mnoštvo. Zloduha imaš. Tko traži da te ubije? Uzvratim Isus. Jedno djelo učinih i svi se čudite. Mojsije vam dade obrezanje. Ne, ono nije od Mojsija, nego od Otaca. I vi u subotu obrezujete čovjeka. Ako čovjek može primiti obrezanje u subotu, da se ne prekrši Mojsijev zakon, zašto se ljutite na mene, što sam svega čovjeka ozdravio u subotu? Židovi su otad vrebali da ga uhvate. Ipak nitko ne stavi na nje ruke, jer još nije bio došao njegov čas. A mnogi iz mnoštva povjerovaše u nju, te govorahu, zar će Krist, kada dođe, činiti više znamenja nego što ih ovaj čini? Dočuli farizeji da se to u mnoštvu o njemu šapće, stoga glavari svećenički i farizeji poslaše stražare da ga uhvate. Tada Isus reče, još sam malo vremena s vama i odlazim onomu koji me posla. Tražit ćete me i nećete me naći. Gdje sam ja, vi ne možete doći. Rekoše na to Židovi među sobom. Kamo to ovaj kani da ga mi nećemo naći? Da ne kani poći raseljenima među Grcima i naučavati Grke? Što li znači besjeda koju reče? Tražit ćete me i nećete me naći. Gdje sam ja, vi ne možete doći. U posljednji veliki dan blagdana Isus stade i povika. Ako je tko žedan, neka dođe k meni, neka pije koji vjeruje u mene. Kao što reče pismo, rijeke će žive vode poteći iz njegove utrobe. To reče o duhu kojega su imali primiti oni što vjerovahu u njega. Kada su neki iz naroda čuli te riječi, govorahu. Ovo je uistinu prorok. Drugi, govorahu, ovo je Krist. A bilo ih je i koji su pitali, pa zar Krist dolazi iz Galileje? Ne kaže li pismo da Krist dolazi iz potomstva Davidova i to iz Betlehama, mjesta gdje bijaše David? Tako je u narodu nastala podvojenost zbog njega. Neki ga čak htjedoše uhvatiti, ali nitko ne stavi na nje ruke. Dođoše dakle stražari glavarima, svećeničkim i farizejima, a ovi im rekoše, zašto ga ne dovedeste? Stražari odgovore, nikada nitko nije ovako govorio. Na to će im farizej, zar ste se i vi dali zavesti? Je li tko od glavara ili farizeja povjerovao u njega? Kaže im Nikodem, onaj koji ono prije dođe k Isusu, a bijaš je jedan od njih, zar naš zakon sudi čovjeku, ako ga prije ne sasluša i ne dozna, što čini? Odgovoriše mu, da nisi i ti iz Galileje. Istraži pa ćeš vidjeti da iz Galileje ne ustaje prorok. Dragi prijatelji,
Sve vas od srca pozdravljam. Zahvaljujem na ovim podijeljenim mislima. Naravno, ponajprije treba zahvaliti Bogu što nas okuplja oko riječi Svetog Evanđelja. Ponajprije one koja nam je dana u Svetome pismu, a koja nas naravno odgaja i osposobljuje da možemo susresti onu pravu riječ, vječnu riječ očevu koja je postala tijelom u Isusu iz Nazareta. Sedmo poglavlje Ivanovog evanđelja neka bude na početku rečeno ovo. Kad bi nam netko dao osnovne koordinate jednog teksta i sa tim osnovnim koordinatama nas uputio da onda sastavimo taj tekst ovakvog tipa, bila bi to nemoguća misija za, rekao bih, čak i velikog Dostojevskog, velikog Šekspira, Cervantesa. To je dokaz da u ovom poglavlju na ovako zgusnut način imamo na neki način prikaz cijele povijesti spasenja. Pa onda na neki način prikaz cijele povijesti našega gospodina Isusa. Pa onda uvijek i iznova to da se istina i poruka evanđelja može izreći jasno, britko, u jednoj jednostavnoj tvrdnji, u jednoj jednostavnoj izjavi koja nosi u sebi svo breme, svu ljepotu, svu konciznost i jasnoću istine. Odlika je ovog sedmog poglavlja koje naravno prenosi nam što smo na početku rekli da će nas Ivanovo evanđelje stalno upućivati, stalno nas odgajati za to, a to je otkrivati tko je Isus. I istovremeno, otkrivajući nam tko je Isus, u tom nužnom za nas vremenu upoznavanja Isusa, budit će se u nama vjera, hranit će se u nama vjera, palit će se u nama svjetlo vjere, razvijat će se spoznaja vjere i na koncu, daj Bože što je već za mnoge od nas ili za sve nas već naša sadašnjost, na koncu ćemo, kad se zaljubimo u tog Isusa, kada taj Isus doista nas dovoljno uvjerljivo, dovoljno dojmljivo uvjeri tko je on i odakle on dolazi, mi ćemo moći tu činjenicu o njemu, o njegovom identitetu, podrijetlu, zapravo prihvatiti samo vjerom. I tad ćemo vidjeti da zapravo Isus, kako ga nam prenosi Ivanovo evanđelje, kako ga nam prenose pisma u konačnici, jest vjera. I odgovoriti na pitanje naše vjere,
u onom najosnovnijem smislu riječi jest prihvatiti, priznati Isusa iz Nazareta Kristom, Božim sinom, obećanim Mesijom, koji je u punini vremena došao. Sedmo poglavlje, vidimo stalno škrguću zubi, stalno se reži, stalno se propituje, stalno nekakva rasprava. Dotle da to ide nisko, je li to odlika Isusova, ironija, ruganje, ili prije pisca, Ivana. A to zato jer ovo evanđelje je u funkciji Ivanove zajednice. Evo mi, dakle, i kao primatelji moramo znati da nismo prvi u povijesti spasenja. Da smo mi jedna samo u nizu generacija u povijesti spasenja koja prima ovu poruku, ali uvijek se vraća na ovaj izvor. No, postojala je nekad neka izvorna kršćanska zajednica. Neki izvorni ljudi koji su isto ovako bili okupljeni i koji su imali svoju pozadinu, svoju biografiju, svoje podrijetlo, svoja iskustva, svoja znanja, svoje domete. I trebalo je na neki način sve to obraditi. Trebalo je sve to na neki način podvrgnuti ovoj jednoj jedincatoj svim ljudima, svih vremena namijenjenoj evanđeoskoj istini o Isusu Kristu, Božjem sinu. Tako da ta ironija koju čujemo iz gospodinovih usta stanovito čak ismijavanje onih kojima se obraća. Zapravo je poteškoća kod onih koji poruku primaju. Očito da sva književna sredstva, sva retorička sredstva, sva misaona, logička sredstva su zakonita i zakonito stoje na raspolaganju da se razbije ta usijana glava, da se razbije taj usijani tvrdi mentalitet, da se prodre, dopre do samoga srca, do onoga što je ovdje Petar na početku evocirao, to je da se počne obraćanje. Evo. Dakle, ta književna, retorička, logička sredstva, spoznajna sredstva, dakle, nipošto nemoralna sredstva, nipošto nasilna sredstva, nego sredstva s kojima duh raspolaže, s kojima naš um raspolaže, zakonita su sva, stoje na raspolaganju da bi zapravo mi razbili našu krutost, našu uskogrudnost, našu zatvorenost. Evo, zato nije strano da mi u zajednici se služimo i sarkazmom, i ironijom, da se služimo i svim književnim vrstama, da upotrebljavamo sve logičke zakonitosti da bismo snagu riječi evanđelja donijeli do svakog srca. I to je, vraćajući se na ono pitanje, aktualizirati evanđelje za naše vrijeme. To je najosnovnije. Ovo evanđelje govori nama. Ako danas ono nama ne govori, mi nismo neka sekcija iz Modre laste, povijesna koja se bavi prošlošću. Mi smo zajednica Kristovih učenica i učenika ili zajednica ljudi dobrije volje koji
to želimo postati ili koji smo uvjereni da slušati o Isusu, čitati o Isusu, razmišljati o Isusu neće nam na nijedan mogući način škoditi, a na milijarde mogućih načina nam može koristiti. Evo, zato smo se tu okupili. Dakle, ne kao idolatri neke neprežaljene prošlosti, nego kao obožavatelji jedne povijesne ličnosti, jedne veličine koja je okrenula povijest čovječanstva, možemo reći, na glavačke. To je upoznati Isusa iz Nazareta. Upoznati tko on je i kroz ovo sedmo poglavlje koji je spor, tko je on sada u svojoj žestini. Ovi forsiraju jer dobijaju za uzvrat ono na čemu inzistiraju. Prvo, dolaze njegova svojta, njegova braća. To treba shvatiti u nekakvoj širini, da se nađete u Americi, pa da idete u neki grad, u neki hrvatski klub, pa da neki susjedi kažu, eno, nama ona hrvatska braća su se našla, niko to ne bi pojmio u takvom kontekstu krivo rečeno. Dakle, ovdje ovaj aluzija na sročstvo, na bratstvo, na srodnost, treba je shvatiti do granica i same pripadnosti jednom te istom narodu, jednom te istom jezičnoj, etničkoj, kulturnoj skupini. Da, to je važno, jer će kasnije on za sebe reći, a što bi vi da idem Grcima? No, ovdje Grci nisu najprije stvarni Grci, iako je moguće da se misli na pogane, nego vjerojatno se misli na Židove u dijaspori, oni koji su živjeli izvan prostora Palestine i koji su često puta u percepciji domaćih, domicilnih Židova također u mnogim stvarima smatrani poganima. No kako bilo? Kako bilo? Objavljivanje onoga tko je Isus mora se odvijati u skladu s Božjim naumom. Nitko od nas ne može diktirati njegovu objavu. I zato ovo urgiranje, idi tamo, javno nastupi, što stojiš u skrovitosti, što se držiš Galileje, idi dolje u Jeruzalem, sada ti je prilika, sad ti mase dolaze, svetkovina je ili blagdan je Sjenica, velika su to naravno okupljenja, osmodnevna okupljenja, tamo ćeš imat prilike, on se opire. Zašto? Jer nije došao njegov čas. Tko odlučuje o njegovom času? Ne mi ljudi. Ne mi ljudi. Nego o tom času odlučuje onaj tko ga je poslao. I on se do kraja, što je vjerom promatrano zaočekivati, podvrgava toj volji, tom naumu. On je došao vršiti volju Oca njegova nebeskoga, od kojega je došao, koji je njega u ovaj svijet poslao, čiji je on, to je ta istina, jedinorođeni sin, to ne ide u glavu, gledaj rasprave. Jedni da si prorok, drugi da je Krist. Kaže, oko njega nastaje podvojenost, to je to. Jedni vjeruju i postaju vjernici, drugi ostaju nevjernici, bezbožci u odnosu na Isusa Krista i na njegovo evanđelje. Da li u tom nevjerničkom sklopu postoje neke nijanse, kao što mi danas razlikujemo desetak nijansi u tom nevjerovanju, promatrajući najprije razloge nevjerovanja. Da li je to neki radikalni ateist, ili je to praktički ateist, ili je to agnostik, ili je to indiferentist, to ovdje može se zanemariti. Ovdje ostaje ključno da je Isus izazvao podvojenost. Ne ide svakome i ne pada lako ono što Isus govori
o sebi. Što Isus otkriva svojim sugovornicima tko je on. A još jedan detaljčić koji je ovdje jako važan, to je ovaj spor oko Mojsijevog zakona. Mi znademo da smo ostavili iza sebe u Ivanovom evanđelju ozdravljenje uzetoga u subotu. To je razlog da su ga, naravno, uzeli na nišan. To je pojačalo u njima bijes, za tako reći, i svetu mržnju na njega, da ga valja likvidirati, jer on nastupa kao gospodar subote. Onda u njima kaže, gledaj, vi se ljutite na mene što sam cijelog čovjeka izliječio. A u Mojsijevom zakonu stoji da se svaki dječak 8. dana po rođenju treba obrezati. Pa ako 8. dan padne na subotu, vi ga obrežete. Dakle, vrijeđate subotu. Kako to nije kršenje subote? A ja koji cijelog čovjeka, dakle, vi odrežete prepuci i to opravdavate Mojsijevim zakonom. A ja ozdravim cijelog čovjeka i vi mene prozivate radi vrijeđanja subote. Dakle, ovo je ta zločudnost s kojom, zlonamjernost u kojoj se otkriva, kojom oni idu na njega. Pošto poto Isusa dovesti u pitanje. No on je toga svjestan. On zna što se njemu sprema. Toliko je njegovo božansko znanje. Ali je raspored vremena takav da će njegovo predanje, njegovo uhićenje, izdaja, njegova muka i smrt morati sačekati plan Boži. I zato ovdje smo pred velikim, možemo tako reći, velikom korizmenom temom, prije negoli adventskom temom, no jer se radi o evanđeoskoj temi kojoj premca nema, ona je također u funkciji, i to je njezina osnovna funkcija, učvršćivanja naše vjere kroz upoznavanje toga tko Isus jest i kroz susretanje uvijek i iznova i upoznavanje Isusa i njegova života, da nam povratno to, kako rekao smo, raspiruje vjeru, raspiruje, ražarava vjeru na koncu, da se te dvije stvari poistovjećuju. Vjera i Isus. Moja vjera je moj Isus. Moj Isus je moja vjera. Sve do dana kad ja ne postanem jedno s njime u vječnosti. Nikodem. Postoji jedna Ranerova izjava koja je izgovorena upravo u kontekstu suvremenog svijeta i iskustva života u suvremenom svijetu. Da će kršćanin budućnosti biti mistik ili ga neće biti. No ovdje mistik nipošto u značenju enciklopedijskom mistike, nego u značenju iskustva i susreta sa živim Bogom u Isusu Kristu. Evo, da li liturgija, molitva, sakramenti, da li mi cijelu tu našu kršćansku crkvenu praksu doista doživljavamo i proživljavamo na način da smo sve tješnje sjedinjeni s Bogom, da smo doista u svakom od tih trenutaka, dragocjenih trenutaka, u najprisnijem odnosu s Bogom. Ili u pozadini postoji isti problem od kojega boluju farizeji, narodne starješine
I svi ovi neprijatelji Isusa Krista, koji vrve evanđeljem i s kojima se Isus svakodnevno suočava, prema naravno scenariju i opisu ovdje konkretno evanđeliste Ivana, što nas smetaš ti, Mesijo? Mi iščekujemo Mesiju, ali bolje je da Mesija ne dođe, jer mi jako dobro zastupamo, predstavljamo Mesiju. Tako je inkvizitor se žali, što nam dolaziš smetati, Kriste? Pa mi te dobro zastupamo ovdje na zemlji. Što nas ti uznemiravaš? Što nas uzrujavaš? Pa mi ćemo lijepo preparirati, sve ćemo okititi, sve ćemo lijepo namirisati, mi ćemo se lijepo urediti, pa to će biti sjajno slavlje. Pa nisi ti kadar napraviti takvo slavlje kakvo mi možemo napraviti to. I mi ćemo biti ispunjeni, razdragani, mi ćemo se međusobno izljubiti, čestitati. To je to što hoćeš, Kriste, još od nas, pored toga. Hoću te izbaviti iz tog poganstva. To je njegova riječ upravljena meni. Doživljavam bi njegovu blizinu. Susrećem li ga? Evo, to je pitanje za nas koje se postavlja večeras u kontekstu napose 7. poglavlja Ivanovog evanđelja, ali i uopće u cijeloj toj našoj religioznoj vjerskoj praksi. Da li mi doista u svakom tom činu naše pobožnosti, naše vjere, susrećemo tog živog Isusa? Ili mi to sve činimo iz nekakvog straha, možda iz nekakve navike koju možemo dubinsko-psihološki nazvati prisilnom neurozom u pozadini, jer će me pojest, izgri savjest, neću moći spavati ako to propustim, pa to je moja navika, pa tako su radili moji preci, tako je moja baka radila, ona me naučila, moja majka, oni su se za mene žrtvovali i sve to, sav taj teret te nekakvog pologa prošlosti, pologa tradicije na mojim leđima koji me pritišće i ne dopušta mi da ja sebe doživim slobodan od toga. I da na neki način ja sam donesem osobnu odluku o tome. I kad smo to izgovorili, onda nam je naravno u podsvijesti ili radije u predsvijesti ovo važnije. Isuse, ne dolazi. Stoj tamo di jesi. To je sudbina svakog od nas, a ne umijeća jednog vrhunskog književnika koji može imati alate književnosti na raspolaganje i uprizoriti te velebne scenarije. To je svakog od nas. Isuse, stoj daleko. Jer meni je ovako čisto dobro. Meni je ovako dovoljno. I na koncu konca, ako uzmemo drugu važnu knjigu naše vjere, a to je katekizam, vidjet ćemo da nas on u tome podupire. Mi smo primili sakramenat krsta, nužni sakramenat za naše spasenje. Mi smo na koncu konca opečaćeni darom Duha Svetoga, Duh Sveti se nastanio u nas. Mi smo i više od jednom pristupili k oltaru Gospodnjem i blagovali euharistijsko tijelo Kristovo, tijelo našega Gospodina. Di ćeš više? O kojem ti obraćenju još govoriš? O kojoj promjeni života? O kojem zaokretu? Zašto me suočavati sa ovim izazovima s kojima se suočavao sam Gospodina, koji nisu u funkciji da bi nama pokazivali nepodopštine i vještine našega Gospodina, nego koji nam su u funkciji naše vjere? Da rasplamsaju, razbude našu vjeru u onoga koji, oprostite, se nama objavljuje, koji nama dolazi u susret.
Mesiju, Krista, Sina Božjega, Spasitelja. I da zaključimo, odnosno iznesemo završnu misao. Oni koji su uvjereni da je sve što je Bog mogao dati svome narodu je dao u Mojsijevom zakonu, a koji po istom Mojsijevom zakonu očekuju Mesiju, tog Mesiju nikad neće dočekati. Jer vidimo njih, ta vjernost, to sljepilo, ta zadrtost, ta jednostrana navezanost na taj zakon onesposobljuje da mogu susresti, prepoznati Mesiju koji je stoji među njima usred njih. I evo, to je pouka i poruka nama da i mi možemo u našoj vjerskoj religioznoj praksi također sebe onesposobiti za ono istinsko, a to je susret sa živim Isusom. I večeras u ovo pozno vrijeme došašća godine Gospodnje 17. u osvit samu svetkovine Gospodnjega rođenja možemo sve reći, hoću li ga susresti ove godine? Hoću li s njim možda večeras ruku pod ruku ili rame uz rame ili zagrljen vratiti se odakle sam došao ovdje svojoj kući? Hoću li tu istinu, to iskustvo moći onda prenijeti na ovaj, na onaj način svojim bližnjima koji me, ako ih ima, tamo čekaju? Ili hoće li se to možda dogoditi ovih dana? Ali, dragi prijatelji, svatko od nas bi volio tu struju doživjeti. Volio bi da ga taj napon duha strefi, da zna, to je to. To je to. I to me nitko ne može izbrisati, a onda ćeš potrošiti svu tintu ovoga svijeta da ispišeš to iskustvo i uvjeriš i preneseš ga drugima. To je bilo to iskustvo. Ali ako se nije dogodilo na večeras, ako se neće dogoditi sutra i preksutra, ono stoji stalno pred nama kao zov. Evo, i mi smo zato tu, neovisno o našim godinama i našim dosadašnjim iskustvima, upravo u toj službi da susretnemo Mesiju Krista, da čujemo njegov glas u sebi, u svome srcu, u svojim ušima, da nam odjekne, da ga doživimo u istini koja je njegova živa živcata istina, Bog s nama, da nam je Bog u njemu postao bliž, da nam je blizi, nego li smo mi blizi samima sebi, kako bi to Augustin izgovorio, Deus intimir intimo meo. I da, naravno, stanemo i budemo među onima koji smo na pravoj, istinitoj, vjerodostojnoj strani ovoga spora, ove podjele koju Isus izaziva, to je na strani onih koji vjeruju u njega, koji prihvaćaju njegovu riječ, koji po njegovoj riječi upoznaju odakle je on došao, čiji je on sin i zašto je on došao i što on zapravo nama donosi. I da nas onda to blago, koje je blago evanđelja, koje je blago Božje, koje je blago neprocjenjivo, neizmjerno, da nas to blago nosi kroz život. Sa tim, naravno, iskustvom. I to je mističko iskustvo. Dakle, ne mistika svedena na zanat. Postoje mističari koji su mističari po zanatu. Nego mistika koja znači susreo sam živoga Krista, Božjega Mesiju.
razgovaram s njime, doživljavam ga u svome životu i znam da on nosi moj život i znam da je moj život bez njega ništa. Da je moj život u njemu sve. To je to mističko iskustvo i naravno da onda i molitva i Božja riječ, evanđelje i naši euharistijski sastanci zapravo su uvijek mjesto na kojem se ozbiljuje to mističko iskustvo. Evo, Nikodem je, da, pripadao tom svijetu, ali nam ga evanđelja prikazuju upravo da nam posreduju da nije evanđeoska vjera i da nije prihvaćanje Isusa dogodilo se samo među nekoliko težaka ribara. Dakle, da to nije samo bila poruka koju odašilja HRT nedjeljom u 12.30 Plodove zemlje za težake ribare poljoprivrednike, nego da je to i ono što se ozbiljuje i petog dana i nedjeljom u 2 i što se ozbiljuje u drugim situacijama na kojim govore pametni učeni ljudi koji također su sposobni. Dakle, to nije zapreka. To nije zapreka. Bez obzira što znamo da je ova poruka sakrivena mudrima i umnima, a objavljena je malenima. Ali zna se, onima dobrohotnima, dobronamjernima, skromnima, jednostavnima, otvorenima za istinu, a ne onima koji misle da su već došli u posjed istine. Evo, nas Ivan malo pomalo vodi ka tome da na koncu vidimo identitet sui generis naše vjere i našega gospodina. Da vidimo da zapravo naša vjera jest gospodin, da naš gospodin jest naša vjera.